Dobrodošli u moj tutorial. Sada ću vam pokazati jedan trik s kartom. Uzmite kartu, ja ću za vas doći. Zapamtite. Zapamtili? Dobro. Ja ću sada skupiti karte i vašu kartu ću staviti ovdje na vrh. Sad pomiješati. Ovo vaša karta. Ova ovdje. Nije, ovo sve ćemo tu. Je li ovo vaša karta? Nije, sve ćemo tu. Ova vaša karta. Nije, sve ćemo tu. Otložit ćemo špijun. Sigurno da ovdje nigdje nije. Dobro. Ove dvije nisu. Ova karta. Je. Sad kako to uraditi? Vrlo je jednostavan. Evo izmješate kartu. Izvuče. Evo. Devetka srce stavi na vrh. Sad vi kad je miješate mora uvijek biti gore, ja ću to ovako staviti da vam bude lakše pratiti. Ono opet gore. Opet gore. Evo opet gore. Tako isto onako. Samo nemojte vi staviti onako, ona mora ovdje vidjeti. Stavite iza leđa predzadnju. Pitate je li ovo njegova karta. Gornja nije, stavite tu. Uzmete dvije, ovo je njihova karta, njega tako, stavite dvije karte. Sad ga pitate, je li ovo njegova? Nije. Vi polako ovu uvlačite, a njegovu stavljate ovu. Onda ovu spustite dole i uzmete gornju, je li ovo njegova? Nije. Pitate ga, je li siguran da nije? Možete podskretati prstima šta god, ove dvije njegove nisu. Ovo je njegov. To je to. Hvala što ste me pratili. I to je to. Vidimo se sljedeći put.